Pozdrav svima i dobrodošli u današnji video. Danas pokrivamo 10 nerazjašnjenih misterija. 10. U Njemačkoj 1922. godine ubijstva 6 osoba na farmi Hinterkaifeck su šokirala naciju. Ovo nije bilo samo zbog jezive prirode slučaja, ali zbog toga što je slučaj bio nevjerovatno čudan i ostaje neriješen do današnjeg dana. Više od 100 ljudi je bilo intervjuisano u ubijstvima, ali niko nikad nije bio uhapšen. Nema motiva koji bi objasnio ubistva. Prethodna sobarca je dala otkaz 6 mjeseci ranije, rekavši da je ključao kleta. Nova sobarca je stigla samo nekoliko sati prije ubistava. Smatra se da je počinitelj ili počinitelji ostali na farmi za nekoliko dana. Neko je hranio stoku i jeo hranu u kuhinji. Susjed je također vidio dim iz dimnjaka tokom vikenda, a fotografija prikazuje jednu od žrtava dok je ležao u kući štalu. 9. Svjetla iz Feniksa, ili poznate kao Phoenix Lights, je niz uočavanja neidentificiranih letećih objekata viđen od strane hiljada ljudi. Osmatrani su na nebu iznad Arizone u Nevadi i u Sonori u Meksiku dana 13. marta 1997. godine. Bilo je, navodno, 2 različita događaja uključeno u incident. Truglasti format svjetala i niz svjetala u području Feniksa. 2007. i 2008. godine svjetla su opet prijavljena, ali ovi događaji su brzo riješeni i opisani kao vojne baklje pale iz borbenih aviona i baklja prešućena na balon od helija kojeg je pustio civil. 8. Iz početka se sve čini normalno. U pozadini mislite da je neki čovjek preupućen u astronauta. Šta biste uradili kada bih vam rekao da od toga astronauta nikad nije ni bilo? Jim Templeton je bio u prirodi i slikao je svoju kćerku. Nakon što je otišao razviti slike, na jednoj od slika je uočio astronauta u punoj opremi kako stoji iza njegove kćerke. Začkoljica je da dok je on slikao slike oko njih nije bilo nikoga. Čak je i Kodak potvrdio da slika nije manipulisana. Zastrašujuće. 7. Nakon što se porodica Cooper uselila u novu kuću u Teksasu, odlučili su uslikati porodicu kako sjedi zajedno. Ali kada je slika uslikana, na njoj se vidi tijelo kako visi sa plafona. Nije sigurno da li je ova slika istinita, ali je bogme jeziva. 6. Hess-Darlin svjetla. Neobična svjetla su prijavljivana od 1940-ih ili čak ranije. Posebno povećana aktivnost Hess-Darlin svjetala počela je u decembru 1981. godine i trajala do ljeta 1984. godine, kada su svjetla mogla biti viđena 15-20 puta sedmično. Frekvencija svjetala je privukla mnoge turiste koji su ostajali da bi vidjeli ovaj čudni fenomen. Od tada, aktivnost je smanjena i svjetla se mogu vidjeti 15-20 puta godišnje. Hess-Darlin svjetlo je svjetlo, žuto ili bijelo svjetlo koje lebdi iznad tla. Nekada se svjetlo može vidjeti i duže od sat vremena. 5. Ljudi vjeruju da ova fotografija, uslikana 1941. godine, opisuje čovjeka u modernom stilu oblačenja s kamerom izvan tadašnjeg vremena. Ovo možda ukazuje da je putovanje kroz vrijeme ipak moguće. Čovjek koji stoji skroz lijevo nosi kameru svojstvenu tadašnjem dobu. 4. Legenda kaže da se u orbiti Zemlje nalazi misteriozni tamni objekat, koji je star čak 13.000 godina. Njegovo porijeklo iz vrha su zagonetni. Takozvani crni vitez šalje signale prema Zemlji i istražen je od strane NASA. Međutim, samo nekoliko ljudi na Zemlji zna za njegovo postojanje. Da li je moguće da imamo vanzemaljskog uljeza na našem pragu? 3. 2000. godine 2 fotografije takozvanog tvor majmuna su uslikane od strane anonimne žene, koje su potom poslane šerifu u okrugu Sarasota u Floridi. Fotografije su popraćene pismom u kojem kaže da je uslikala ovo stvorenje u svom dvorištu. Također je napisala da je to stvorenje dolazilo u njeno dvorište 3 noći za redom da bi uzelo plodove jabuke. Ove slike su postale poznate među entuzijastima Bigfoota kao Skunk Ape Photos. 2. Ova slika je poznata pod nazivom Gospa sa svetim Giovannijom. Naslikao je Domenico Ghirlandaio u 15. stoljeću. Kao što vidimo, iznad Marijinog lijevog ramena nalazi se objekat u obliku diska. Ako pogledamo ispod objekta, vidjet ćemo čovjeka i psa kako gledaju taj objekat. Da li ova slika dokazuje postojanje neidentificiranih letećih objekata ili takozvanih NLO-a? Još uvijek ne znamo. 1. Šum. Svakako, najzanimljivija nerazriješena misterija bi svakako bio šum. Šum ili takozvani The Hum se čuo u raznim dijelovima svijeta. Najpoznatiji događaj vezan za šum je bio Bristolski šum
u Engleskoj 1970. godine. Neki ljudi misle da taj zvuk dolazi od mašinerije, neki pak misle da dolazi od podmornica, a najvjerovatnija teorija jeste da šum proizvodi harp. Ako se niste susreli sa pojmom harpa, to je civilni i vojni istraživački program pri kome se rabe visokofrekventni radiovalovi za istraživanje gornjih dijelova zemljine atmosfere. U nastavku ću pustiti zvuk šuma i recite mi u komentarima da li ste kada prije čuli ovaj zvuk. To bi bilo sve za ovaj video, nadam se da ste uživali, ako jeste molim vas da ostavite like i subscribe i naravno u komentarima napišite šta biste željeli vidjeti u sljedećem videu jer to zavisi od vas. Hvala vam na gledanju i vidimo se sljedeći put.